Obrigado. Obrigado, obrigado. Hvala. Poštovani gledatelji, dobar dan u prvoj ovogodišnjoj emisiji Nedjeljom u 2. Gost nam je predsjednik Socijalističke radničke partije Stipe Šuvar. Čovjek kojega više pamtimo po nekim drugim funkcijama iz prošlih vremena nego po ovoj današnjoj. Razgovarat ćemo i o povijesti, ali ne pretjerano. Većim dijelom emisije bavit ćemo se komentarom aktualnih političkih i društvenih zbivanja. Pitanje emisije je možda malo čudno, a ono je: podupirete li odluku o zabrani rada trgovina nedjeljom? Sad ćete se pitati zašto tako pitanje kada je gost Stipe Šuvar. Ako niste znali, Stipe Šuvar je ekspert za rad trgovina nedjeljom. Naravno da se šalim, ne radi se o tome, nego meni se nametalo kao pitanje emisije: mislite li da je moguća obnova socijalizma koju propagira Stipe Šuvar, ili nešto tako, komunizam, socijalizam. Međutim, na kraju sam se odlučio za ovo. Danas je prvi dan kako ne rade trgovine po odluci bivše vlade. Mislim da je dobro da to prokomentiramo u ovoj emisiji, tim više jer imamo za gosta, između ostalog, i sociologa Stipu Šuvara. No dobro, evo, ja sam malo dulje uvodno. Što mislite o ovom problemu? Podsjetio bih da je ono što zovemo radnički pokret u 19. i 20. stoljeću u velike svoju glavnu borbu koncentrirao na skraćenje radnog dana. 1. maj se slavi po događaju kada je policija u Njujorku 1. maja 1886. pucala na 40.000 radnika koji su tada bili u štrajku i šest ih je ubila, a 50-ak ranila, a kasnije je priređen proces pa je 5 radnika osuđeno na smrt, 3 dugogodišnje robije. Zbog zahtjeva 8+8+8. Tražili su da se 8 sati radi, 8 sati odmara i 8 sati troši na kulturno uzdizanje. Je li to na tragu ovoga što mi danas jeste? Crkva je, katolička crkva, sad odmah nju spominemo jer je ona inicijator ovoga da se rad nedjeljom zabrani u Hrvatskoj, je reagirala baš tada, prvi put izjašnjavala se o pitanjima rada i kapitala u poznatoj encikliki pape Lava 13. Rerum Novarum, gdje su pokazali, crkva katolička po prvi put pokazala neko razumijevanje za pitanja rada i odnose rada i kapitala, i to je nadahnulo i kasnije nastajanje kršćanskog socijalizma koji kao frakcija postoji u svijetu. Hrvatskoj nikad nije postojao. Da ne bismo previše u teoriju, možete li mi reći vi osobno mišljenje o ovom pitanju? Da kažem, onda je papa, sadašnji papa, na 90-godišnjicu te enciklike 1981. izdao svoju encikliku Laborem Exercens, u kojoj on kaže da rad ima prvenstvo pred kapitalom, da čovjek ima pravo i na odmor, ali ne kaže nedjeljom, već jedan dan u tjednu. Dobro, kako čelnik, kako sami sebe volite smatrati, jedine lijeve stranke u Hrvatskoj komentira? Dakle, to vi iz ovoga uvoda mogu pomisliti da se slažete. Ne, katolička crkva u Hrvatskoj nije ni na... ne slijedi ni Vojtilu, papu Vojtilu. On je u tom pogledu napredniji od nje, znatno napredniji. Ona je prvi put sada se oglasila zalažući se za dostojanstvo rada, a ona je kroz 15-ak ovih godina uglavnom šutjela kad je na stotine tisuća radnika u Hrvatskoj ostalo bez radnog mjesta i bačeno na ulicu. Da ne govorim o toj privatizaciji pljačkaškoj, što se sve u njoj događalo. I sada se ona na jednom glasila. Zašto? Vidite, posrijedi je opadanje pohađanja mise nedjeljom. U Hrvatskoj je nakon 1991. jako nabujala hinjena pobožnost, a stvarna pobožnost je znatno niža. I sad se pokazuje, čini mi se koliko pratim, da naglo opada broj vjernika koji posjećuju nedjeljne mise,
a time oni daju i neke milorade i skuplja se uvijek neka i neki novac, neka sredstva. I vjerojatno je tako kategorički zahtjev da se zabrani rad nedjeljom. U pozadini je to što opada posjet crkvama. Mislite li da će to povećati posjet misama? Ne vjerujem da će bitno povećati. I u Hrvatskoj kao i drugim zemljama, bar ovim zemljama zapada, mi smo ipak zapadna zemlja, raste ta formalna pobožnost je tu, ali stvarna pobožnost se smanjuje i opada svugdje posjet crkvama, a opada jako i u Hrvatskoj. Mislim, rekli vaše mišljenje o ovom pitanju? Ja mislim da je osnovno da se radna snaga ne eksploatira preko mjere. U Hrvatskoj je radno mjesto svakome toliko dragocjeno da po svaku cijenu ga štiti i kad je bijedno plaćen i ropski radi. I prema podacima sindikata, ovi veliki trgovački ranci koriste radnu snagu prekovremeno, a da joj ne plaćaju za 25 milijuna radni sati, čime bi se moglo otvoriti 5000 radnih mjesta. I to je u redu štititi radnike, ali radnik ima pravo na odmor i to jednom tjedno, ne mora biti to nedjelja i to mu se ne smije uskraćivati. Ali to je više funkcija sindikata i njega da se zato izbori u hrvanju sa kapitalom. Crkva se u to nije trebala miješati. Ja ću još jednom ponoviti na kraju pitanje, a onda više neću ako mi ne odgovorite. Što mislite o zabrani rada nedjeljom? Mislim da je to nepotrebno i da neće imati ni povoljan učinak i da će se čak s vremenom to i ukiniti, znatno korigirati. Pogotovo je to štetno za male trgovce i ljude koji obiteljski radom drže te svoje prodavonice, a dnevni život i nedjeljom zahtjeva da budu otvorene prodavonice životnih potrepština, novina, benzinske stanice, hrana i nešto što... A osim toga, nedjeljom rade policajci, rade piloti, radite i vi novinari. Ovdje o trgovinama razgovaramo. O trgovinu. Zašto onda diskriminira samo trgovinu? A zašto recimo u socijalizmu nisi mogao naći ono svijećom trgovinu koja bi radila nedjeljom? Toga nije bilo. Vi ste nerada nedjeljom što se tiče trgovina zbilja iznimno poštivali. Ja se ne sjećam. Ja se da li sjećam. Bio sam mali, ali nije bilo trgovina koje su radile nedjeljom. Ja mislim da ih je bilo. Bilo je bar ovih živežnih, kako se kaže, potrepština kruha, mlijeka. Nije bilo. Pa dobro, ne znam, to sam zaboravio. Nije bilo. Znate na čemu to temelju? Vi ste mlađi pa se bolje sjećate. Pa sjećam se, ima mama slava da kupujem kruh i tako dalje, ali ne nedjeljom nikad, jer toga nije bilo jednostavno. Postoje, i mogu završiti s tim, postojali su dućani i onda se o njima pisalo u novinama, oni se zvali tzv. Drugstori. Ako se vi toga sjećate, to je bilo nešto zapadnjački i tako, pa smo malo maknuli na stranu. Ali vidite, to znači socijalizam se nije zasnivao na profitu, a sada je u svijetu trend krajnjeg iscjeđivanja radne snage koji je tu došao radi istjerivanja profita. Ajmo pogledati prilog Dragana Nikolića. Za sada smo završili s temom radi li nedjeljom, da ili ne. Prilog Dragana Nikolića o gostu današnje emisije. 7 minuta i 30. Nakon toga razgovor slijedi. Punk rock iz zagrebačkih Gajnica, mladi val hrvatske ljevice, novoga kova, Lišen Dogmi. Sada nekakva moderna ljevica, da kažem tako, definitivno počiva na nekakvom kozmopolitskom shvaćanju svijeta. Znači da mi kao band možemo ići bilo gdje svirati bez grižnje savjesti. Ljevičari neke druge generacije, dok je partija bila bog i batina, na spomen rock koncerta nadobudne mladosti poručivali su: ostavite se gluposti, bolje vam je opismenjavati djecu po zavetim selima. U tim su stajalištima danas malo manje dosljedni. S njihova prozorskog okna, ni nakon drugog pokuša, ne vidi se međutim Markov trg. Institucija kroz koju bi progurali ideju socijalističke radničke partije. Na posljednjim je izborima stranka profesora koji je baštinio ideje najvećih sinova nama nešto daljih revolucija, a ipak manje prigrlio soliranja gitare i ritam bubnjeva, dogurala do malo više od 15.500 osvojenih glasova, čak manje nego prije 4 godine. Od zaklinjanja u Marksov kapital do lijevog antiglobalizma kao spasonosnog rješenja za napaćenu Hrvatsku i zajedničke susrpove kompozicije iskakali neki od početnih vagona.
Damir Hršak nije u nedogled htio čekati da profunkcionira proklamirani pluralizam. Od silnih frakcija, kršćanskih socijalista, zelenih ljevičara, komunista, socijalista, skupilo bi se tu publike za jedan dobar koncert kvartovskog demo benda. Političke stranke koje izlaze na izbore i na tim izborima osvajaju po jedan ili pola posto, to je politički egzibicionizam. Usto kršćanski socijalist koji je nosio člansku iskaznicu i SDP-a i SRP-a dodat će, ako tko na dva krosa unutar olimpijskog ciklusa završi na debelom začelju, poput 67-godišnjeg Šuvara, ali i dalje govori kako bi se trebao baviti atletikom, ispada smiješan. Članovi savjeta SRP-a: Izet Hajdarhođić, glumac; Dara Janeković, novinarka i publicistica; Goran Rušinović, filmski redatelj; Dr. Nikola Visković, sveučilišni profesor. Možda je u duši roker, ali pjeva romsku glazbu, pa nije morao na Srpovu listu kroz ušicu igle. Kasum Cana, ljevičar po vokaciji, uskočio je na 9. mjesto u prvoj izbornoj jedinici u posljednji trenutak s jednim ciljem. U biti da se nešto događa ili da se nešto napravi za Rome, ali pojedinci su rekli, joj, di si baš u Šuvarovoj listi. Neki su rekli, joj, mogli si bolje u HNS-u i to. O profesoru Šuvaru Cana će reći sve najbolje. Hrabar i dosljedan političar s velikim iskustvom. Ljudi u Hrvatskoj, međutim, to ne prepoznaju. Znam da me prati glas da sam ciničan, međutim, moj cinizam je uvijek jedne blage naravi i ljudi kažu da su cinični ljudi samo razočarani idealisti i romantičari. U siječnju 1998. kada je Šuvarova hrvatska ljevica bila najglasnija u otkrivanju tamne strane sisačke ratne priče, romantiku je zamijenila petlja, hrabrost. Možda jednaka ovoj današnjoj kada tvrdi da će Srb za 5 do 10 godina doživjeti izbornu renesansu i na biralištima osvojiti 10% glasova. Zagrebačke ulice dišu bitno drukčije. Moja iskustva iz srednje škole kad je on haračio nisu bila pozitivna. Najbolji političar u Hrvatskoj i u bivšoj Jugoslaviji, ako hoćemo reći ne. Mi idemo u Europu i nas Europa zanima. Ne zanima se više ovo njegovo što je on promašeni slučaj. Mislim da je dosta socijalizma. Da on treba ići u mirovinu, čovjek koji je za starački dom, ništa drugo. Stipe Šuvar ne jedan put izjavio je kako nije rođen za lidera, jer da ne može govoriti ono što godi u svjetine. U suvremenom političkom životu sinonim je za poznatu reformu školstva i Šuvaricu, famoznu bijelu knjigu iz 1984. u kojoj su proskribirani nepodobni intelektualci, te za kontroverzno službovanje u predsjedništvu SFRJ. Bez oklijevanja reći će da ljevica u pravom smislu danas ne postoji ni u jednoj od 28 tranzicijskih zemalja, osobito ne u Hrvatskoj. Kakav račan, kakvi bakrači, to je samo, kaže, umrtvilo močvaru tuđmanizma. On je čovjek koji još uvijek vjeruje u Oktobar, u Lenjina, dakako u Tita i u Kardelja. On vjeruje u socijalizam. Ja sam Stipu Šuvara doživljavao i doživljavam ga kao pravog pravcatog predstavnika jugoslavenske političke škole. On je bio, jest i ostao je Jugoslaven i u svom političkom djelovanju i u svom političkom razmišljanju. I kraj toliko neličnosti i bezličnosti u hrvatskoj politici, Šuvar je velika ličnost. Članovi savjeta SRP-a: dr. Milan Kangrga, filozof, sveučilišni profesor; Ivan Pauleta, bivši saborski zastupnik; Rade Šerbeđija, glumac i pjesnik; dr. Bogdan Denić, sveučilišni profesor. Šuvarov dugogodišnji ideološki protivnik, dr. Milan Kangrga, prešao je preko osobnih nesporazuma s nekadašnjim partijskim moćnikom, a sve u službi križarskog rata protiv nabujale desne ideje. Kvo vadis Hrvatska? Ili, ako hoćemo, možemo zajedno, svi zajedno, zapjevati tuđmanovsko, HDZ-ovski, a sada i Račanovski. Hoće da on zapjevam Bože čuvaj Hrvatsku. Međutim, tu nam ni Bog neće pomoći, ne može pomoći ako si sami ne pomogne. Najveći živući hrvatski filozof naglašava kako su sve stranke osim Srpa nacionalističke. Sa suprotnog puta političkog ringa priznaće Šuvaru da je u Hrvatskoj 2004. jedini pronositelj lijeve ideje, ali prema sljedećem principu. I okupio je oko sebe također ljevičare iz prošlog stoljeća i po tome bi se doista moglo reći da je Srp prava pravcata jedina danas u Hrvatskoj ljevica iz prošlog stoljeća. Ako mi definira netko ko je to desni ili desničarski intelektualac, ja bih bio jako zahvalan. Ja smatram da je to doslovno drveno željezo.
članovi savjeta SRP-a, dr. Predrag Matvejević, sveučilišni profesor i publicist, Igor Galo, glumac, Slobodan Schneider, dramski pisac, Lordan Zafranović, filmski redatelj. A mislim, ovako je simpatično, ali bezopasno bavljenje politikom. U kozmopolitskom svijetu, kako carstvo čipova, genetički modificirane hrane i kloniranja doživljava novi val hrvatskih ljevičara, većina će Srb smjestiti u pretinac političkih anakronizama. Njegov čelni čovjek, da se ponovno rodi, rekao je jednom prilikom, bavio bi se sociologijom negdje u mirnoj Skandinaviji. Možda negdje duboko na sjeveru, gdje ne praši gitara, s prozorskih okana zabitih sela ne vidi se dalje od vlastita dvorišta, a za dugih zima uz vatru se tu i tamo prolistaju sabrane djela poznatih suvremenika. Evo, gospodine Šuvar, pogledali smo prilog o vama. Prije neki dan razgovarao sam s jednim našim poznatim znanstvenikom koji već dulje vremena živi u inozemstvu i baš ga pitao, eto, što misli o vama. I kaže on otprilike ovako, veli, ne znam što radi posljednjih 10 godina specijalno Stipe Šuvar, ali ga pamtim iz nekih prijašnjih vremena, veli, od prije 20-30 godina. I njegova konstatacija je da ga čudi što čovjek tako tužnog lica kakvog vi imate radi u politici, odnosno tada mu se niste činili uvjerljivim da ste sa tim vašim tužnim, odnosno smrtno ozbiljnim licem, kako on kaže, propagirali put u nekakvu svjetlu budućnost. Pa čujte, ja vam nikad nisam bio profesionalni političar. Ja imam od mali nogu. Kad sam završio fakultet, bio sam neko vrijeme najmlađi direktor jednog znanstvenog instituta u bivšoj Jugoslaviji. A onda sam kasnije, evo već sad, 35-6 godina sveučilišni nastavnik na najstarijem fakultetu u ovom dijelu Evrope. Javnosti dobro, prema tome htio sam kazati da ako jesam političar, nisam živio od politike i nije mi to bila karijera, ali bavio se politikom kao što se i politika bavi svima nama i ja sam također političko biće i vi ste političko biće i Luncer koji je moj dobar znanac, ali otkud on zna što ja danas mislim o oktobru, o Lenjinu ili o njemu? Evo, možete pitali o njemu. Možete reći o ovoj misli, ali evo imamo uvodno pitanje. Evo, kolegica Petra vam želi postaviti. Petra Kuga, zašto vas u Hrvatskoj ljudi uglavnom prepoznaju kao komunistu ili komunističkog ideologa? Da li se vi smatrate komunističkim ideologom? Ne vjerujem da me poznaju samo kao toga. U toj anketi što je sad Nacional vodi o 100 tobože glavnih ličnosti u povijesti Hrvatske, ja sam jedini označen kao ideolog i to kao komunistički. A ja sam njima replicirao jednom pismu, mogli su još 10-15 ljudi označiti isto tim nazivom da su bili komunistički ideolozi, ako i... Dakle, vas smeta što njih nisu nazvali, a ne što su vas nazvali? Nisam ja samo to, ali nisam ja jedini to. Bio sam, naravno da sam bio, ali bio je to bila je to i Savka Dapčević, i Franjo Tuđman, i Stipe Mesić. Svi su neko vrijeme života bili žestoki komunisti. Čak i Vladimir Šeks bio ekstremni ljevičar komunista na fakultetu. To su situacije. Sad, komunisti danas u onom smislu kakvi su postojali od oktobarske revolucije do pada Berlinskog zida, postoje negdje po svijetu. Komunista čovjek može biti po uvjerenju da će doći jedno savršeno buduće društvo. A u organizacionom smislu ja nisam komunista. Jer vi vjerujete u to neko savršeno buduće društvo? Ne vjerujem samo ja, znate. A vjerujete? Kako da ne? To vjeruje većina čovječanstva. Duboko sam uvjeren, recimo, moderna ljevica, ona postoji od Francuske revolucije. Francuska revolucija je proklamirala tri velika ideala. Slobodu, jednakost i bratstvo. Nijedan od tih ideala veliki nije se iole u većem obimu u ljudskom društvu ostvario. I ljevičari su svi oni koji se bore za to i kažu doći će to društvo. Ovo što ovdje kažu... Ali psihološki, kako može doći to društvo? Dakle, vjerujete u nekakav savršen svijet na kraju krajeva? Ne savršen. Idealno društvo. Davno je Beer rekao da ideja socijalizma je stara koliko i čovječanstvo. Imate
helički socijalizam Mojsija, imate aristokratski socijalizam Platona, imate utopijski socijalizam Tomasa Mora, a moderni socijalizam, tu riječ je prvi upotrebio negdje oko 1830. Francuz Pierre Leroux, kad je i riječ komunizam rođena kao francuska, to je jedna epohalna tendencija i kao pokret i kao ideja. Ali kako kao... možete vjerovati u takvo nekakvo idealno društvo kada i sami, ja sam vas to pitao i prije dvije godine kad ste ovdje gostovali, kada ste i sami kao mladac rekli da će većina ljudi u životu postati budale. Kako je s budalama moguće idealan svijet? Čujte, za jedno bolje ljudsko društvo treba se boriti baš zato što da većina ljudi ne bi bili budale. Kolegica, želi još nešto? Htjela sam još samo kratko prokomentirati. Evo, recimo, osobno krećem se u društvu u kojima mladi ne raspravljaju o temama vezano uz Lenjina, Marksa, već o modernim temama, antiglobalizacije, pravima. Da li mi vi možete reći na koji način mislite tu svoju ideologiju približiti nama mladima danas? Gospođice, ako vam se da, daću vam ja sad adresu, dođite do mene, daću vam program stranke kojoj sam ja sada na čelu, a bit ću to do veljače i onda neću više voditi tu stranku, pa ćete vidjeti da je to jedan vrlo moderan program u kojem se Lenin i ne spominje, a ne znam da li se spominje Karl Marx. Znate. To je program, onaj čovjek iz HSP-a, Rožić, jel se zove. Da. Vjerojatno nikad ništa od mene nije čitao, ali da imao u rukama taj naš program i da je razgovarao s ovim ljudima koje ste i pokazivali da su u savjetu stranke, ne bi nas otpisao sve kao ljude 20. stoljeća. On i njegova stranka su ljudi 19. stoljeća, a mi smo već svi, bez obzira na doba starosti, zakoračili u 21. stoljeću. Ali nekako ste slični, evo i Anto Đapić će se ovdje odricati svojih nekakvih ideala i vi ne, se tu odričete. Ne, ja se ne odričam ideala. Čega sam se ja odrekao? Lenjina i Marksa. Ne, nisam rekao da se odričem Lenjina i Marksa. Oni su vam nekad bili Lenjina i Marksa treba smjestiti u njihovo vrijeme, njihovu epohu. Ja sam marksista po metodi istraživanja društvene stvarnosti, a i po tome što je Marks duboko vjerovao da dolazi bolje ljudsko društvo, a i ja u tom vjerujem. Ali evo, kolegica... Nisam samo ja marksista. Evo, pred dvije godine, nakon 10 godina zakašnjenja, izišla u Hrvatskoj knjiga koja u prevodu našem zove se Sablast Marksa. Napisao je najugledniji danas francuski intelektual Jacques Derrida. On je u filozofiji takozvani filozofija dekonstruktivnosti. On je poznat kao ne-marksist ili anti-marksist. Napisao je da je u 10 osnovnih stvari globalnog čovječanstva danas Karl Marx u pravu i da se moraju... Ali ajmo ostaviti po strani Karla Marksa, evo upravo ovo što vas je kolegica pitala. Nije li to upravo vaš temeljni problem? Da vas je vrijeme pregazilo da ne korespondirate s vremenom? Ne, ja mislim da je... Zbog čega? Mislim, ja ću to obrazložiti. Imali smo i ovog vašeg bivšeg člana Hršaka, je li tako, ako se zove, da. Koji kaže da u stvari vi ne prepoznajete politički marketing kao takav. Da recimo na izbore izlazite sa nekakvim lecima koje stavljate po sandučićima, da su ovi vaši ljudi koje imate u savjetu stranke u stvari samo kulisa. Oni u principu dekor najobičniji. Možda to nekome jesu zvučne imena, ali ti ljudi se aktivno nigdje ne angažiraju. Njima je to onako salonski komunizam, iz Londona, Pariza ili gdje već jesu, a mnogi od njih su vani. Nije ni to istina. Mi smo na ovim izborima istakli 140 kandidata u 14 izbornih jedinica i oko 30 su među tim ljudima bili članovi savjeta, uključujući i Canu, uključujući i Kangrgu. Svi su oni bili na listi. I nije to baš... Vidite, mi funkcioniramo kao partija. Hršak je otišao i Bog mu dao zdravlje. On sad potpisan je kao zelena ljevica. Što je to? Gdje su? Jesu li nešto radili? Što će postići? Ja ne znam je li zelena ljevica politička stranka ili registrirana ili ne, ali naša stranka koja se na čelu, ne može se, ona jest mala stranka, ali lijevo od SDP, ako je SDP uopće u bilo čemu još lijevi, postoje samo tri stranke. Akcija socijaldemokrata Hrvatske, Socijaldemokratska unija Hrvatske i Socijalistička radnička partija Hrvatske. Mi smo postigli
po broju glasova smo 13. od 59 stranaka koji su sudjelovali na izborima u Hrvatskoj, a dvostruko više smo postigli nego akcija socijaldemokrata koji ima puno više para, a 14 puta smo više dobili glasova nego Socijaldemokratska unija čiji je osnivač nedavno umrli Branko Horvat. To je tako. To ne znači da je ovdje ljevica beznadna budućnost. Beznadna je Hrvatska dok je u ovom položaju. Ali to će trajati još najviše deceniju. Kao što je Mile Kekin ovaj... Ljevica će doći na svoje. Iz grupe Hladno pivo frontman rekao danas možda ljevicu i ljevičare koji sebe doživljavaju ljevičarima zanimaju nekakve druge teme, ne možda dominantno radnička prava, nego između ostalog i ta antiglobalizacija, borba za ne znam, čisti okoliš i takve stvari. To su danas dominantne. Čujte, mi smo teme, u našem programu, moram i vama ga je pokloniti, a jučer sam vam ga dao. Nisam. Ne radi se o programu. Vidite, radi se i o ponašanju. Ne radi se o programu, mi radi se o tome da ne znam, reagirate kada se nešto tog radi. Tipa dogodi. I to radimo, ali mi se ne možemo probiti u javnost. Pitajte vašu televiziju zašto nikad ne pusti da se čuje i mene, osim ako me ovako pozovete pa vama predbacuju što me pozivate i što je televizija došla da me vidi samo kad su mi jednom razbili u bubnić uhu i drugi put kad su mi pištoljom razbili glavu. To je konkretno djelovanje ljevice. Ne mislite da je možda problem u vama što nemate smisla za politički marketing? Politički marketing... Što vi sami, koji izbilja ste netalentirani za to, vodite stranu. Politički marketing ne znači ništa. Imali ste politički marketing ovog čovjeka koga nazivaju da je trgovac oružjem. On je za svaki svoj glas potrošio navodno po 2000 kuna. Imao je nekoliko stotina džambo plakata duž svih puteva u Hrvatskoj. Dobro, što ako mislite da politički marketing ne znači ništa... Novac ne znači puno. Znači, evo, imamo još pitanja. Imamo još pitanja. Evo kolega Marko, želi vam postaviti pitanje. Zanima me, izjavili ste jednom da je izum silicijskog čipa uništio komunizam. Nisam to ja izjavio, to je poznato. U svijetu se analiziralo. Čip je razorio ideju centralizacije i uniformnog svijeta. Jer čim imate čip, nemate više kontrolu informacija i one se šire i svakome daju pojačanu slobodu i o tome su mnogi pisali. I uzmite trotomnu knjigu jednog od najznačajnijih sociologa današnjice, Manuela Castelsa, Umreženo društvo, i tamo vam on objašnjava što je čip. Nisam ja tu bio originalan i nisam ja to prvi rekao, nego samo ponovio. Rekao sam da nećemo emisiju posvetiti socijalizmu, nekakvoj obnovi socijalizma, komunizma. A zašto ne? Zbog toga, jer postoji aktualne teme koje bi možda ljudi radije gledali. Je li vi znate da postoji Socijalistička internacionala? Zašto se ona zove socijalistička? Zašto okuplja 150 stranaka od kojih se većina zovu socijalističke? Zašto te socijalističke partije su na vlasti ili dijele vlast u 20-30 zemalja svijeta? Čak i komunizam koji je organizacijno ideološki u krizi jer je počivao na diktaturi proletarijata i jednopartijskom sistemu, danas u svijetu imate oko 400 komunističkih stranaka koji imaju preko 200 milijuna članova. Ali je druga stvar nikako. Međutim, mi govorimo o baštinjenju nekakvog iskustva na ovim prostorima, a to iskustvo za mnoge ljude, da im danas postavite anketu i tako dalje, nije pozitivno u mnogim aspektima. Tipa, imali smo taj jugoslavenski socijalizam koji je kao bio nešto drugčiji od onog tvrdog sovjetskog. Međutim, opet smo imali diktaturu jednog čovjeka, opet smo imali ograničavanje političkih sloboda, građanskih sloboda, imali smo jednopartijski sustav, imali smo zatvor, imali smo oduzimanje putovnica. Da ne spominjem iskustva socijalizma u drugim zemljama, tipa ono što je radio Stalin i tako dalje. Nije li danas deplasirano pričati o socijalizmu? Barem ovdje. U većini kapitalistički nerazvijenih zemalja sve ovo imate. I diktature, i oligarhije, i zatvore, i mučenja, i cenzure. U samo 20 zemalja svijeta je ova formalna demokracija razvijena kako tako. Sve drugo vam je kapitalistički totalitarizam. Možete li barem priznati da je stupanj demokracije danas bolji nego u vaše vrijeme? Čujte, koje je moje vrijeme? Do 90. Kada ste bili politički moćnik. Zašto bi to bilo vaše vrijeme, a ne moje? Ne, govorim kada ste imali političku moć. Koju sam moć imao? Što sam imao moć? Pa bili ste na nekim funkcijama. Evo, pokažite čime je rezultirala ta moja moć. Pa to je možda bila vaša nemoć. Ja nikada u životu nisam nikad nijednog čovjeka zatvorio, optužio, na sudu protiv njega svjedočio, otpustio nekog s posla.
Pa dobro, ako sam imao moć, onda je nisam koristio. To nije moć otpuštati ljude s posla. Jeste, to je glavna moć danas. Ne, danas je to glavna moć. Politiku jedne zemlje, a vi ste bili u toj prilici. A vi govorite, je li bila sloboda i demokracija ovih 10 godina od 90. do 99. kada je bivši komunista bio diktator u Hrvatskoj, kada je na stotine tisuća ljudi i progonjeno iz Hrvatske i mnogi ubijeni bez suđenja. Je ubijen mnogi bez suđenja i mnogima se neće suditi za one što su ubili. Dobro, ali gospodin Šuvar, bilo bi korektno barem da priznate da niko nije zatvaran zbog drugčijeg mišljenja. I to jest. Evo da vam ja podsjetim na onog koji je iz pošte u Raši poslao telegram. Da vam u zadnjoj ljevici sam objavio faksimil kad je zatvoren čovjek u Opatiji 93. jer je nosio na majici parolu Druže Tito, mi se kunemo. Pa dobro, jel mu se sudilo, jel bio u zatvoru? Ma ne mora se sudi, nije se sudilo ni ranije. Mi govorimo o načelima, mislim. Pa i ja govorim bilo korektno način. Ruku na srce i da sad završimo vi s tom mene temom. Vi mene tjerate da sam ja branitelj nečeg bivšeg sistema. Sve što je bilo ne može se vratiti. I ja vas doista uvjeravam, ne samo ja, nego i oni ljudi koji su oko mene okupljeni ili ja s njima zajedno za nešto se borim, mi smo okrenuti u budućnosti, bez obzira na godine starosti. Nisam ja tako sad ni prestar. Ja sam vam sada 1 godinu mlađi nego Tuđman kad je došao na vlast, a sa Mesićem se zajedno studirao 2 godine on stariji od mene, on se sprema da ostane na vlasti još 6 godina. Prema tome nisam ni ja tako besperspektivan. Znate. Mi govorimo o vašim idejama i prezentaciji vaših ideja, ništa drugo. Naše ideje su sjajne, okrenute budućnosti. Rekli ste antiglobalizacijski pokret. Mi smo jedina stranka u Hrvatskoj koja do kraja je razradila podršku antiglobalizacijskog pokretu. I još nešto. Sada i ne zna se u Hrvatskoj, jer Hrvatska je provincijski zaostala. Djevojka je rekla marksizam. Nema, ona ne može čitati marksističku literaturu ako ne prebire eventualno u svijetu po internetu gdje ona buja. Ovdje je marksistička literatura uništena, ispaljena iz knjižica. I moje knjige su iz velike većine biblioteka. Marksistička literatura trebala biti ostavljena za filozofske fakultete i za one koji zbilja to žele proučavati? Marksistička literatura kao i sva druga društvena literatura... Jeste li ga upravo vi? Ne, doveli do besmisla kroz različite parole. Ne, marksizam je bio i u bivšem sistemu potiskivan. Znate li vi da od 60. do 72. u bivšoj Jugoslaviji nije ni jedno tiskan komunistički manifest. A sada je tiskan od underground časopisa Argzin pred 2-3 godine u Hrvatskoj. Marksistička literatura je kao i svaka društvena literatura mora biti dostupna. Pitajte profesora Kangrgu zašto su njegove knjige izbačene i iz nacionalne biblioteke i drugdje. A on nije marksista, nego je filozof od formata, ali je i marksista, a prije svega je, ako hoćete, kantovac, recimo, ili hegelovac. Rekao sam da ćemo pola emisije posvetiti ove najmanje aktualnim stvarima. Dakle, idemo na kratku pauzu i nakon toga aktualije. Evo nas ponovno, poštovani gledatelji u emisiji Nedjeljom u 2. Gost je Stipe Šuvar. Do sada smo malo razgovarali socijalizam, komunizam i rad nedjeljom koji je anketno pitanje u današnjoj emisiji. Kako sada stvari stoje, vidim da smo negdje na 50-50. Recite, gospodin Šuvar, što mislite o promjeni vlasti u Hrvatskoj? Sanader je došao umjesto Račana. Koja je vaša observacija tog stanja? Pa, to nije neka bitna promjena. To će biti uglavnom ista politika, male razlike. HDZ i SDP se približile već toliko da one mene nalikuju na stranke posestrime. I ako ne bude drugog izlaza za njih, one će za koju godinu ući u veliku koaliciju i onda vladati Hrvatskom jako, jako dugo. Ja ne žalim za onom vlašću u kojoj je Račan bio premijer, jer je podbacila u svim svojim obećanjima.
A veselim se ni ovoj, nema razloga da se unaprijed veselim, iako moram reći da Sanader sa ovim izjavama od kad je mandatar i premijer daje dosta razumne izjave. Ali prvo je veliko pitanje što će on moći ostvariti. Drugo, je li to sumnjivo da Šuvar hvali Sanadera? Ne. On u svojim izjavama kako se postavio prema manjinama, prema srpskom pitanju u Hrvatskoj, prema Istri, čak i spominjući istarski antifašizam. On se bolje postavlja nego recimo Račan. Račanu, mogli ste slušati preko televizije, kroz 3,5 godine nije htio primiti predstavnike srpske zajednice. Kroz 3,5 godine nije htio primiti predsjednika Hrvatskog helsinškog odbora. Kroz 3,5 godine nije htio primiti ljude iz Saveza antifašističkih boraca. Želi li to Sanaderova baza koja je glasala za njega? Odnosno za HDZ? Baza vam nije toliko važna. Baza će uvijek slušati rukovodstvo. A kod Sanadera je, ne bih htio o njemu govoriti, nego u njegovoj stranci, a i u njegovoj vladi ima nešto ozloglašenih ličnosti od ranije koji ne ulijevaju povjerenja, a mislim da je osnovni problem i opasnost Sanadera da je i on što šta obećao što neće moći ostvariti ili neće ostvariti. Prije svega na ekonomskom planu i na razvoju Hrvatske. Evo recimo uzmeo PDV. Kaže, evo sad je najavio godinu dana odgode. PDV bi za 2% smanje značilo 3,5 milijarde manje u budžetu. A kome bi išle? Ne bi one išle ni potrošačima, kao što je on za standard, ni trgovcima. Ako se smanjuje PDV, onda ga treba unijeti u fond za otvaranje novih radnih mjesta, imati investicione programe. Osnovni problem Hrvatske je kako će smanjiti, a ne dalje povećavati inozemni dug od 20 milijardi dolara, 21 sada, i kako će smanjiti trgovinski deficit da je 7 milijardi uvoz, 7 milijardi dolara u ovoj godini, u prvi 11 mjeseci prošle godine, uvoz bio veći od izvoza. Evo, kolegica Kristina, to su osnovni problemi Hrvatske. Želi postaviti jedno pitanje. Poštovanje, Kristina Valiđić. Poznata je priča ono kako ste živjeli sa Račanom u istoj kući i jednom nezgodom ste bili u gipsu 7 mjeseci, a da premijer Račan nije nijednom pitao za vas. Kakvim ste odnosima vi danas sa Ivicom Račanom? Pa nije on bio tada premijer. Mi smo do tada bili partijski drugovi. Mi smo se razišli 90. Ja sam tada i istupio iz SDP-a. I negdje sam, ne volim ja o tome pričat, ipak negdje sam valjda u javnosti spomenuo. Ja sam bio teško povrijeđen, automobil me pregazio, noga mi je bila na 13 mjeseca prelomljena. Ja sam 7 mjeseci proveo u gipsu. A Račan je tada živio u istoj kući, maloj, gdje ima 6 tada društvenih stanova i nije me ni jednom, ni telefonom, bio se već tada otišao od prve žene, živio s drugom, ali tamo su mu djeca i prva žena živjeli. Nije se interesirao za moju sudbinu. Ja kad sam njega to pitao, on je bio gost ovdje u emisiji, a kad sam ga to pitao, on je rekao da vi nikad niste bili osobiti prijatelji. Ali nije, ne radi se o prijatelju, nego se radi o tome da smo bili zajedno 4 godine u Beogradu na istim funkcijama i da smo stanovali u istoj kući. Na istom stubištu ta kuća ima svega 6 stanova, 10 godina. I onda ono što bi se reklo, susjed upita susjedu, to jest moju suprugu, je li vam živ suprug ili nešto tako. Ali ja se na to ne bi ja na to se puno... No dobro, ali ajte o Računu malo kao vaše viđenje njega kao političara. Kažete i sami da u principu je malo toga napravio dok je bio na vlasti. Njegov SDP? Kako gledate na njih? Vidite, SDP je jedna stranka koja ima dosta još ljevičara među običnim članstvom, ali njeno u rukovodstvu ona nema ni u programu više ništa lijevo. Ona nema ni ozbiljne intelektualne snage da bi razvijala neke vizije i za nešto se borila. I ona je ustupila je SDP u službu Tuđmanu, na tome se oporavila, pa je od Tuđmana dobila vlast, pa je evo vršila je 3,5 godine i sad će vrebat novu priliku, ali vjerojatno će dobiti kroz koaliciju sa strankom koju je Tuđman osnova. A Račan ima nevjerojatan smisao za političko snalaženje i preživljavanje, ali nema
Ko je najpametniji hrvatski političar? Sada. Sada. Čujte, ja se sad ne bi mogao sjetiti političara od formata. A nije valjda da su samo bili u vaše vrijeme? Ne, ne, ne. Najpametniji, teško mi je reći, zatekli ste mi pitanje, a od najdosljedniji je Damir Kajin iz Istrije. I on je i najbolji i zastupnik u Saboru, govori prave stvari. A u smislu vještog političara i drugi ima vješti političara. Šeks je nenadmašno vješt. On je tajran Tuđmanove revolucije ili kontrarevolucije. Vješt je Tomčić u uspostavljanju svih veza s kim što može u dilu postići ili dogovoriti. Vješti su svi oni koji imaju puno više vlasti i moći nego im je biračka baza. Sad se govori o plebiscitarnoj pobjedi HDZ-a općenito. HDZ je dobio povjerenje 18% svih građana koji imaju pravo glasa u Hrvatskoj dijaspori i dobio na to 43% mandata. Ali tako vam je izborni sustav. Ali zašto su ga skrojili? Zato ne može ni moja stranka, ni manje stranke doći na zelenu površinu. Da nije HDZ dobio 6 mandata od nas ostali koji nismo ušli u Sabor po Dehondovoj metodi, a SDP 5, i da nije dobio 4 iz dijaspore, on bi imao 10 mandata manje. Vi vidite probleme u drugima, a ne u sebi kada govorimo. Vi mene pitate, zato ste vi zaduženi da mene pitate za moje probleme, ali moja dužnost da govori i o problemima drugih. Vi ste me sad pitali o SDP-u. Ne, jesam, ali smo došli zašto vi niste ušli u Sabor, pa da je izborni sustav kriv. Možda nije, možda ste sami krivi. Ne, ne radi se o meni i ne radi se o mojoj stranci. Stranke koje nisu, i neovisne liste koje nisu ušle u Sabor, dobile su 480.000 glasova, a HDZ dobio 800.000 glasova. A Račan sa svoje tri koalicijone stranke 560.000 glasova. Dobro, to znači da ste vi za jednu izbornu jedinicu i proporcionalni sustav s pragom od 2%. Strogo proporcionalni izborni jedinic. Pa i kao imaš 1%, onda imaš 1,5% zastupnika na 150. Da, ali onda se kaže da je nestabilan parlament, da u uvjetima parlament ne može formirati stabilnu vladu. Zašto ne bi? Evo, kupi, kao što je sad Sanader kupio penzionere, srpsku manjinu, svu naciju, sve nacionalne manjine. Kad spominjete Srbe, tu dosta zamjerate SDP-u i za njihovo ponašanje u prošlosti. Zašto? Da, rekli ste da je SDP izdao Srbe. Ne je rekao, nego i napisao. Imate u mojoj knjizi Hrvatski karusel o tome detaljno. Tako to mislim. Jer vidite, tada, recimo, kad je SDP nakon prvi izbora ima dosta Srba, neke i natjerao da odu iz njegovih redova kao zastupnici. To je duga priča. Ma ne, ali znate što želim kontrirati? U stvari, nisu li pobunjeni Srbi izdali Hrvatsku, a vi okrećete tezu? Čujte, svakako da su dio pobunjeni Srba izdao Hrvatsku, ali otkud vama podatak da je recimo 80% Srba bilo u Hrvatskoj išta drugo nego bijedna masa osuđena na sudbinu koja je zatekla, kao što je to bilo i kod Hrvata. A očigledno nemamo vremena da to ispričamo. Uzmite tamo u mojoj knjizi Hrvatski karusel, gdje su vam strašno puno podataka, imate i konstatacija. Kolegica Lida. Lida Hamar. Skraćeni naziv vaše socijalističke radničke partije je Srb. Zanima me da li to ima kakvu simboliku, jer mene osobno asocira na Srp i Čekić. To su, često nam se rugaju zbog tog naziva Srb. Kad smo osnivali stranku, mi smo dugo se kolebali da li nije bilo dileme da se nazove socijalistička, ali da ćemo vam dodati radnička. Izgleda da smo u tome pogriješili. Kod nas je shvaćanje radništva kao jedne manuelne kategorije fizičkih radnika, a uzeli smo mi u programu objašnjavali da je radnik danas svatko ko svoju radnu snagu je prisiljen iznajmljivati drugom. 85% pripadnika svakog društva, pa i Hrvatskoj, u tom smislu moderni radnici. Profesor Kangrga bi rekao da je on intelektualni proleter najčistijeg kova. I ja sam se pred 2 godine na konvenciji borio da izbacimo radnička i da ostane samo socijalistička, ali nažalost tada i ja sam demokrata u stranci, nisam dobio većinu. Imaćemo sada... Jeste li se za to borili zato jer vas je radnička klasa, kako sami kažete, razočarala?
Ne, radnička klasa u ovom širem smislu, kako sam objasnio, zemlja Ranta bi rekao to je radni narod, to je stara kategorija. A zašto vas? Zašto su ona nije razočarala. Nego? Danas u našoj stranci koja ima 4 do 4,5 tisuće članova, preko 50% su intelektualni proleteri, ljudi sa fakultetskom spremom. A ova radnička klasa, klasična, ona je prije svega razočarala sebe. Ona je dopustila da je se do kraja ekspropira, ona se pretvorila u lumper proletarijat, nju ni sindikat nje ništa ne brani ni ne štiti, ali istini za volju mi u Hrvatskoj nemamo više. Ako smo je imali, tepali smo je previše radničke klase, ali nemamo ni kapitalističke klase. Mi imamo u Hrvatskoj lumper proletarijat u sukobu sa lumper buržoazijom. Je li i to zabluda? Je u svi tradicijskim zemljama. Je li to vaša zabluda bila vas komunista, socijalista, kako se već hoćete danas nazivati, to što ste vjerovali u tu radničku klasu? Nije li ta radnička klasa na neki način bila utopija? Ona je funkcionirala dok je funkcionirala vladajuća ideologija, socijalistička. Nakon što se to raspalo, vidjelo se da ti ljudi nemaju zajednički interes. Radnički pokret je stariji od komunizma. Ali ne. Radnički pokret se rodio kao ludistički, čartistički. Radnički pokret je bio uvijek najjači u Europi, a onda se je historija napravila jedan perverzni zaokret, pa su pobjedile te takozvane socijalističke revolucije u seljačkim zemljama. Nećemo ulaziti u to. Radnička klasa je bila u Marksovom smislu ona snaga, radna većina čovječanstva koja će preokrenuti društvo. I to je, ako mene pitate, danas ad acta. U svijetu imate oko 4 milijarde ljudi koji su najamna radna snaga. To sam htio reći. Više nisu samo radnici, nego recimo među njima su i sveučilišni profesori. Znate li da u svijetu ima 6500 sveučilišta i da na njima radi nešto više od milijun sveučilišnih profesora. Jedan od njih sam i ja sam najčistiji proleter. Nemam ništa nego svoju plaću koju mi daje država i ona je, ja sam njen najamni radnik. U tom širem smislu ljudska masa kojoj neko komandira u radnom procesu i čiji je ona sluga jer nije vlasnik sredstva za proizvodnju. Da, ali vi ste mislili da oni mogu naći zajednički interes, ti radnici. Međutim, zašto bi danas u krajnjoj liniji, spustimo stvari prizemno, nakon 90. vi ste se razočarali, radnička klasa dopustila je se razvlasti, bla, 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 bla. Međutim, zašto bi danas nekakav radnik iz Viktora Lenca se solidarizirao na bilo koji način sa radnikom iz Lure, recimo? U stvari baš ga briga. Njemu je bitno da je njemu dobro u njegovom poduzeću, da on dobija plaću. Po toj logici nemaju svrhe postojanja ni političke stranke, ni sindikati, ni udruge civilnog društva. I sami kažete da su sindikati zakazali. Ja kažem ovakvi kakvi su u Hrvatskoj. A sindikati su neophodni svima nama koji smo u radnom odnosu i koji se moramo boriti za svoja radna i socijalna prava. Narod vas je isto razočarao kao kategorija? Čujte, ili ste ikad imali ikakve iluzije što se naroda tiče? A nemojte me baš istirivati. Ja odavno znam za stih Petra Petrovića Njegoša iz Gorskog vijenca. Svjetina je stoka, pučina je stoka jedna grna. To je i u Crnoj Gori je tradicionalna stara riječ, ne samo kod nas puk, Hrvata. Dakle, puk, pučina. Puk ili narod, svjetina, pučina je stoka jedna grna. Narod je nešto neuhvatljivo. Narod je sve i ništa. Narod je lako zanijeti u raznim religijama, raznim nacionalnim ideologijama. Ideologijama. Pa ako hoćete i socijalističke umiške, ali teško se trijezni. Izgleda od socijalističke ideologije se kod nas lako trijeznio. Vidite ove ankete u Latinici. 93% neki dan reče da su ljepše bile proslave nove godine do 90. Program, TV program. TV program. Pa onda bila je jedna Latinica da li se bolje živjelo do 90. ili od tada. Pa 80 i nešto posto se ranije bolje živjelo. Ali to vam je subjektivan osjećaj ljudi koji možda ne bi u statistikama našo baš utemeljenje. Ali oni se ljudi su bili mlađi pa im zato izgleda da je sve bilo ljepše. A ne, ili to, vi ste sociolog, možda bi... Ne izjašnjavaju se samo stari u tim anketama, valjda. I vi se, jel vi ste... Pa ja ne znam kako je bilo prije, baš 100%. Pa mogli biste znati. Znam samo da su trgovine bile zatvorene. To je jedino što znate. Vi ste sad u Isusovim godinama, kad se promijenio društveni sistem, onda ste bili
a adolescentni mladić na kraju adolescencije put snage i idealizma. Dakle, vi mislite da se prije živjelo bolje? Mislim, makar šta to značilo? To je onako dosta frazetina. Čujte, velika. Nije to frazetina. I kad se Mesića pitao, onda on kaže da. Ja se sjećam još prije 2,5 godine rekao živjet će se bolje na proljeće. Mislim, šta to znači? Socijalizam je onakav kakav je kod nas bio. Bio u neku ruku donio jedno relativno nerazvijenim još seljačkim uvjetima jedno relativno blagostanje za taj dostignuti nivo razvoja materijalnih snaga. Kao, pustimo socijalizam, ajmo na kolegicu kao što je, čekajte, kao što je na zapadu razvila socijaldemokracija državu blagostanja koju sad kapital razara. Izvolite. I tamo se život pogoršava, na zapadu. Velika Britanija je zemlja trećeg svijeta postala. Oni će svoj račun ispostaviti laboristima, vjerojatno na izborima. Izvolite. Lidija Špegar. Izjavili ste da će nakon nekog vremena globalizacija imati lijevi zaokret. Da li je to vaše osobno mišljenje i zašto baš lijevi? Djevojko, nisam, mislim, tako rekao, nego imate u svijetu golemu literaturu. Imate na tisuće oštrih kritičara suvremene globalizacije na kapitalističkim osnovama. To je ova globalizacija koju predvodi u političkom smislu protestantski fundamentalisti Sjedinjenih Američkih Država Bush i koja se svodi bombardirat ćemo svakoga iz zraka koja nije po volji i nametnit ćemo svugdje ista pravila ponašanja i života ljudi u svakom dijeliću globusa. Ta globalizacija ona će za 2-3 decenije doživjeti krah teški. I u tome to poručuje i takozvani antiglobalizacijski pokret koji je na zadnjem svom velikom skupu odlučio da se više tako ne zove nego da se zove altglobalizacijski pokret. I oni su za globalizaciju, ali na nekapitalističkim osnovama i to je ona, u tom smislu je Marks, da sad ja pozovem na njega, prvi mislilac globalizacije, ali globalizacije koja će kad preokrenuti svijet. Recite, kako komentirate činjenicu da u kritici globalizma ćete se vjerojatno naći na istom kolosijeku i sa desničarima i krajnjim desničarima i sa crkvom? Tu ste svi unisoni po prilici. Svi oni vide istu opasnost kao i vi. I argumentiraju je na sličan način. Amerikanci, Bush, prodor kroz kulturu, prodor kroz sve oblike javnog života. Vidite, alt-globalizacijski pokret je sada pokret razvijenog dijelova svijeta. Ove mase na siromašnim kontinentima, oni su skloni zalaganju još za te radikalne političke orijentacije do kraja oslobođenja kolonijalizma, pa to zovemo sad da iz toga proizišao terorizam, fundamentalizam islamski i tako dalje. Antiglobalizacijski pokret je politički heterogen. On nema jednu ideološku osnovu ili matricu, ali svi osporavaju sadašnju kapitalističku civilizaciju, kako ona maršira do kraja da čovječanstvo potpuno podredi jednoj zemlji, a jedna zemlja to svojim dvijema, trima elitama moći. Recite, nije li to opet kritika sutopističkih pozicija, jer će isti ti koji kritiziraju i Ameriku i Busha i tako dalje, vrlo rado kupiti što skuplji auto, što bolji auto, premda im možda ni ne treba. To jedno s drugim nije. Kako nije? To su tekovine zapadne civilizacije koje ćemo mi vrlo rado priglaviti i imat ćemo auto od, ne znam, 2000 kubika, premda se možemo uredno voziti s onim od 1500. Zapadna civilizacija, da, ali sveopća amerikanizacija života na kugli zemaljskoj, ne. Svi smo mi čeznemo za zapadnom civilizacijom. I što se tiče mene, a valjda i vas, mi pripadamo zapadnoj civilizaciji. Ne odbacujemo njene tekovine, a jedino ja osobno odbacujem krajnju orijentaciju na hedonistički konzumizam. O tome govorim. S te strane, hedonistički konzumizam, on će jenjati kad jenja bjesomučna borba za istjerivanje profita po svaku cijenu. Već vam danas podaci kažu, recimo, da u Velikoj Britaniji u domu svakoga tinejdžera možeš naći robe u vrijednosti, dakle ne robe za odjevanje, nego ne znam, hi-fi linija i tako dalje, kompjuter i tako dalje, 5000 funti. To ne zaradi. Taj isti klinac će možda izaći na Trafalgar Square i možda će vikati protiv Busha i tako dalje, međutim, uživat će u svemu tome. To su mu roditelji dali novac i takav tinejdžer će postati solidan buržoj i to će njega proći.
Nisu oni ta snaga koja će mijenjati stvari. On će postati dobra tatina i mamina djeca. Jel? Da, tako se obično dogodi. To znači da ovi pravi buntovnici mogu dolaziti samo iz nižih socijalnih kategorija? Ne. Svi veliki revolucionari, uključujući i velike komuniste, oni su bili iz buržoaskih porodica. Da. Uzmite Rusku revoluciju, uzmite i kod nas. I Čolaković i Bakarić, to sve bili iz gospodskih porodica. I Krajger, kojemu je otac bio akademik. I Kidrič, kojemu je otac bio akademik slovenski. Dobro, možemo na jednu drugu temu, a to je tema kraja iz kojeg vi dolazite, specifičnosti ljudi koje obilježavaju na neki način i prostor u kojem se kreću. I obično ti ljudi kad su gosti u emisijama dominiraju ekranom, da tako kažem, slagali se vi s njima ili ne. Mislim, ja vam tu mogu navoditi koje kakve primjere. Postoji li zbilja, vi ste sociolog, postoji li zbilja neka specifičnost ti vas, Morlaka, kako su vas Talijani zvali? Jedan od najboljih hrvatski sociologa svih vremena, za koji rijetko tko zna, Dinko Tomašić, napisao je svojedobno 37. To je išao u Zagrebu studiju društvenih razvitaka Hrvata, gdje on uspoređuje dvije hrvatske kulture i dvije hrvatske tradicije. Jedna je ova ratarska, mirna, panonska, demokratska, a druga je brdska dolje u Dinarskom gorju, koja je svojstvena u današnjem smislu etničke pripadnosti i Hrvatima, i Srbima, i Bošnjacima, i Crnogorcima u Dinarskom planinskom sistemu. To je Cvižbi nazvao da je to patrijarhalna civilizacija. To je agonalan svijet koji je kroz stoljeća i milenije egzistencije bio prisiljen da se u životu snalazi i hajdučijom i uskočkom tradicijom i krađom stoke i svim vrstama snalažljivosti i odmjetništva. I to je ostalo u mentalitetu. Ti morlaci ili crni ljudi, kako su Italijani zvale, oni koji su malo dalje od Jadranskog mora, taj svoj mentalitet donose sada i najnovijim generacijama koje daju u 35 privatni, srednji i osnovni škola u Zagrebu. Ako su ovdje došli iz tih krajeva sa Mercedesa, sa mobitelom, obukli se u odjela svjetskih modnih kuća i djecu upisuju u te škole, imaju novac. I ta djeca na sebe preuzmu nešto u onom smislu, nu vidi me. E, to je taj mentalitet natjecanja iskazivanja koji je uvjetovan, ponavljam, kontinuitetom jednog siromaškog, brdskog, planinskog života kroz stoljeća i milenije. Prekasno sam vam postavio ovo pitanje. U stvari, bilo možda zanimljivije pričati o njemu nego o nekim temama prije. No dobro, šta je tu? Pišete li memoare? Ne, nisam se, kolebam se, znate, meni se možda... Žalite se ovdje na relativno slabu financijsku situaciju koju jeste, odnosno da nemate nešto previše niti od nekretnina, niti od pokretnina? Nemam uopće nekretnina, stan otplaćujem na kredit, imam plaću. Ja mislim da bi memoari Stipe Šuvara slagali se ljudi ili s vama dosta bili čitani. Ne, možete na to marketinški gledati. Ja sam puno vremena izgubio i na čisto ovu dnevnu političku borbu i pragmatiku. I žao mi je sada što više nisam pisao. Recimo, sada bih htio još u 2-3 godine biti univerzitetski profesor, pa moram ići u mirovinu. Htio bih napisati i prvi kod nas sociologiju prava. To je jedan od predmeta koji ja predajem na fakultetu. A memoari su mi se vrzmali po glavi, ali samo mislim da memoare ljudi pišu da bi sebe uzveličali, a druge prikazali manje značajnim, pa da se ni ja neću othrvati toj opasnosti. Ali ako i počnem pisati, a možda ću početi, možda već ove godine, već sam i smislio naslov. Ko će biti novi predsjednik Srpa? To ne znamo. Srp ima dosta pametni i obrazovani ljudi. I pri samom ja kraju, htjeli ste mi reći naslov knjige pa sam se prekinuo? Ja sam samo rekao da ne želim da me se više bira nakon skupštine u veljači. Jeli, to je konačno. I rad ću savjetu kao i drugi. A ti memoari koji napišem imali bi naslov za sve su mi krivi Hrvati i Srbi. Kada rekapitulirate svoj život, ja ne kažem da što mi nemate točku, apsolutno, pa nije, ali kada pogledate unazad, svi mi gledamo unazad.
Što biste recimo promijenili u svom životu? Je se nečega sramite ili ima kakvih perioda koje biste izmijenili, promijenili? Čujte, neke... Imamo evo još 40 sekundi do kraja. Nekim stvarima nisam bio dovoljno odlučan u pravo vrijeme. Osnovni svoje životno ponašanje ne bi promijenio, a jedino mi je žao što mi je politika pojela previše vremena, mnogo se... Zablude u vezi komunizma? Ne radi se o zabludama komunizma, svi smo mi robovi svi zabluda i budala je kod svoje zablude nikad ne uviđa, a budala je i onaj koji se svaki čas mijenja. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Obično na kraju komentiramo rezultate. 51% ljudi se ne slaže, 49% se slaže sa zabranom rada trgovina nedjeljom. Dakle, se može izvući kakav zaključak izvući? Da, ja sam uz ovih 51%, a to sam vam na kraju rekao, a vjerujem da se taj zakon, izmjena i dopune zakona, neće na duži rok održati. Okay. Hvala. Evo, hvala lijepo, malo smo prekoračili termin. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, lijep pozdrav.